Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Draga braćo i sestre, Isus je i prorok. A prorok, kao Ivan, viče u pustinji svoga vremena. Viče, pokazuje na nešto što nije dobro i to smjelo govori. Nije Isus samo kritizirao, to mi znamo, ali i to je činio kao prorok. Pokazivao je na stvari koje nisu u redu. Ovih dana mogli smo čuti kako Isus upućuje kritičnu riječ farizejima i pismoznancima, kako oni obdržavaju zakon, ali ostaju samo kod vanjštine, kako im srce nije uključeno, kako čiste vanjštinu čaše, a nutrina ostaje onečišćena, zarobljena. A to je važno, da nutrinu čistimo, da se srce oslobađa, da se srce pokrene, kako bismo onda srcem sudjelovali u molitvi. Danas čujemo kako Isus kaže: ja o vama zakonoznanci, uzeste ključ znanja, sami ne uđoste, a spriječiste one koji htjedoše ući. Isus se služi jednom slikom, jako poznatom svim tim ljudima, a to je slika ključa. Ključ služi da se vrata otvore i da uđemo u prostoriju. Ključ nema svrhu u sebi, nego nam pomaže da uključamo vrata i da uđemo unutra. Ključ je slika znanja. Isus kaže: uzeste ključ znanja. Imate znanje. Imate znanje. Ali znanje nije dovoljno. Znanje je dobro, ali nije dovoljno. Znanje je kao ključ koji otvara vrata, ali nakon toga treba ući u prostoriju. Kao što Isus kaže: uđi u sobu svoju i pomoli se Ocu svome koji vidi u skrovitosti. Uđi u prostoriju. To je smisao znanja. Kao ključ koji otvara vrata ili kao putokaz koji pokazuje prema nekom mjestu. Putokaz nije to mjesto, nego pokazuje prema mjestu. Mi trebamo još ići dalje da dođemo do tog mjesta. Evo, i znanje je takvo, usmjerava nas prema nečemu. Znanje o Bogu. Imamo znanje o Bogu. Imamo danas, mi kršćani, puno znanja. Posebno danas preko ovih interneta i drugih tih medija, imamo jako puno znanja. Međutim, braćo i sestre, znanje nije dovoljno. Što je potrebno? Potrebno je iskustvo. Jedan pisac poznati došao je održati predavanje studentima o tome kako postati pisac. I kad je ušao u prostoriju, ispunjen studentima, upitao ih je najprije: tko od vas želi postati pisac? Sve ruke digle su se u zrak. Svi studenti podigli su ruke. On kaže: moje predavanje nema smisla. Vidite kući i pišite, pišite, pišite.
Draga braćo i sestre, to je ono što Gospa ovdje u Međugorju čini. Molite, molite, molite. Pisac kaže, pišući naučit ćete pisati i postat ćete pisci. Gospa nas uči, molite i moleći naučit ćete moliti. Znanje, braćo i sestre, može nekad biti prepreka. Isus kaže, sami ne uđoste, a spriječiste one koji htjedoše ući. Samim tim što ste poznati kao oni koji znaju, ali ne ulaze, vi ste postali prepreka. I mi možemo biti prepreka drugima. Ljudi vide da mi imamo znanje o molitvi, na primjer, ali ne molimo. Možda ne molimo. Mi imamo možda znanje o Bogu, ali ga ne susrećemo. Nemamo iskustvo Boga. I to je ono što Gospa ovdje u Međugorju čini. Želi da iskusimo Boga. Sjetimo se kako znanje može biti prepreka. Kad je Isus bio u sinagogi u Nazaretu, onda su Nazarećani bili jako otvoreni prema njemu. Ispoznali su kakva mudrost, kakve čudesne sile izlaze iz njega. Ali nakon što su saznali da je on sin Marijin i Josipov, u njihovo srce uvuklo se nepovjerenje, sumnja. Pa kako to? On je iz našeg mjesta, mi znamo njegove roditelje, a on ima takvu mudrost, takve čudesne sile. Ne, tu nešto nije u redu. I njihovo srce se blokiralo, zatvorilo prema Isusa. Znanje ih je zatvorilo. Kako znanje može odvesti u krivom smjeru? Farizeji, pismoznanci, veliki svećenici, narod, mislili su da znaju, da imaju ispravno znanje o Isusu i odveli su ga na križ. Učinili su da je Pilat odlučio da ga razapne. Zato Isus moli, ne osuđuje ih, moli za njih, jer ne znaju. Oče, oprosti im, ne znaju što čine. Oni misle da znaju. Uvjereni su u svoje znanje, ali ne znaju zapravo. Zaslijepljeni su. Evo tako, braćo i sestre, danas u svijetu u kojem živimo, ljudi su uvjereni često u svoje znanje, odnosno u znanje koje mediji komunicira, mediji daju. I ljudi su uvjereni da je nešto istina. Kako mediji mogu donijeti neko znanje nama i kako nas mogu zaslijepiti? Kako je danas važno biti budni i provjeravati stvari. Ne samo pitat se je li nešto napredno, nego pitat se je li nešto dobro, je li nešto ispravno, je li nešto po Božjem duhu, u Božjem duhu, u Božjem promislu. Isus uvijek kaže, od početka, sjetimo se kad govori o ženidbi, od početka muško i žensko stvori ih. Ne samo kako je trend sada. Trend je takav i takav danas kako vlada. A mi znamo kakav je trend danas. Često ide u krivom smjeru, potpuno. Potpuno u krivom smjeru. Zato nas Isus posjeća, sjetite se kako je Bog u početku zamislio stvari. To je važno. Što Bog misli, što Bog želi, ne samo kakav je trend danas. Evo, braćo i sestre, kako je potrebno provjeravati znanje.
Mi nekad mislimo da znamo nekog čovjeka, pa kažemo, znam ja njega, ma znam ja njega, tko je on? Da, mi možemo nešto znati o nekom čovjeku. Znamo nešto, ali to je dio. To je dio. Ali gdje su druge stvari? Druge strane tog čovjeka koje mi ne poznajemo. Zato je uvijek važno provjeravati, preispitivati sebe, svoje gledanje i razmišljanje o nekom čovjeku kad donosimo neke sudove. Sudove moramo donositi, to je tako, normalno. Ali uvijek trebamo biti svjesni krhkosti, slabosti našeg znanja i naše spoznaje, koja nije sigurna. Evo, braćo i sestre, znamo o molitvi, ali molimo li? Znamo o Bogu, ali imamo li iskustvo Boga? Sveti Bonaventura reče da vjera jedne bake može biti jača od vjere jednog teologa. Teolog može imati znanje o vjeri, a baka vjeruje. On zna o Bogu, a baka vjeruje Bogu. Ona ima duboko povjerenje u Boga. I to je cilj. To je cilj znanja. Neka znanja o vjeri. Danas dobro je čitati knjige. Dobro je. Moramo čitati Sveto pismo. Gospod nas na to poziva. To je jako, jako, jako važno. Ali ne ostati kod znanja koji je kao ključ. Trebamo ući unutra u prostoriju, u sobu. Moliti. Iskusiti. Sveti Tom Akvinski je jako mnogo pisao i jako je poznat kao teolog do dana današnjega, jako važan. Ali jednog dana imao je snažno mislično iskustvo u svetoj misiji i nakon toga svome tajniku je rekao, neću više pisati knjige, jer shvatio sam da sve ono što sam napisao je hrpa slame u odnosu, u usporedbi s onim što sam doživio u svetoj misiji. Iskustvo. To je, braćo i sestre, cilj prema kojemu na znanje treba voditi. Molitva. To je cilj. Ali ovdje sad nailazimo na još jednu poteškoću. Pitanje je, mora li molitva biti iskustvo? Je li svaka molitva iskustvo Boga? Ne mora biti. Ne mora svaka molitva, ne mora svaka sveta misa biti iskustvo Boga. Mi možemo biti odsutni u mislima na nekom drugom mjestu. Tu smo, prisutni smo tijelom u svetoj misi. Ali mi nemamo iskustvo. Nismo srcem tu. Iskusiti ima u sebi riječ kušati. Kušati. Možemo kušati Božju riječ. Stari monasi su to nazivali ruminacijo, ponavljajući riječ kao životinja, kao krava, preživajući riječ u sebi. Hranimo se tom riječju. Možemo ponavljati riječ Isus. Možemo ponavljati riječi svetog Franje, Bog moj, sve moje. Riječi svetog Tome, Gospodin moj, Bog moj. Ili duše sveti. Te riječi kušamo mi onda. I te riječi ulaze u našu nutrinu i postaju hrana duši.
Mi kušamo euharistijski kruh Isusa nazočnog. Kušamo ga. I što je sad važno, braćo i sestre? Važno je da se to događa srcem. Da ne ustanemo u glavi, nego da se spustimo u srce i da srcem doživljavamo sve. Evo tomu nas Gospa ovdje u Međugorju uči. Da sve doživljavamo srcem. Srcem. Zašto to Gospa naglašava? Zar nije dovoljno reći molite? Nije. Jer u molitvi možemo ostati na vanjštini, na površini. Tu smo, ali to nije iskustvo, to nije susret s Isusom. Susret srca sa Isusovim srcem. Zato Gospa kaže, molite srcem. Evo, draga braćo i sestre, neka nam ova Božja riječ bude poticaj da od sada drugčije pristupamo znanju i molitvi. Da znanje stječemo, ali da ga provjeravamo i da nam uvijek ono služi kao ključ koji otvara vrata da uđemo u prostoriju i da molimo pred Ocem koji vidi u skrovitosti. Da se susrećemo s Gospodinom, naše srce s njegovim srcem. Amen.